apolitičnost je normalna reakcija stanovništva. Kaže, dugoročno nije dobra, kao da čovjeku dogode vam se loše stvari u životu i sad vidijete ruke. Ja znam da nije dobro, a kako je različno? Pa ja mislim da ne treba ostati samo na razini kritizerstva, nego ukazivati na pozitivne stvari. A ja smatram da ih ima. Evo, se dotaknulo, čim je pukao, izlaze stvari na površinu, raspravlja se, evo, Metković je došao pjesmo ljudi. Niste vi došli radi mene i radi ovog što ću ja reći i moji sugovornici. Došli smo jedni radi drugih, došli smo radi javne stvari, što kažu tapireni na ove stvari. To mi je dokaz da su ljudi željni pravog razgovora o bitnim stvarima. Kažem, uvjeren sam već srednjoročno će stvari ići naprijed. A Zagreb je grad u kome vlada strka, u kome ljudi vrlo malo imaju vremena, sve manje jedni za drugi. Tako da onda se to pokazuje na ovaj način. Teško je, žive ljudi kvartovske živote, teško ih je sada okupiti na jedno mjesto, koliko ljudi gotovo nemoguće. Nego i okupiti par desetina tisuća. Mislim, jedino ako bi se pročulo će biti neka pjesma Denačenje ili neki dobar domjenak švedski stol. Imate recimo 10-ak ljudi koji imaju dijela koji dođu samo i pretrpe 2 sata koncerta, 3 sata ovakve priče, čekaju ovaj švedski stol, na kraju zovu ih švedski stolar u zadnji. Što se tiče ovih povijesnih karavana, ko je dao certifikat 92. godine, certifikat da je to moralno objavljeno. Je bilo neko drugo? Dakle, taj autor, kako da se vidi, znam da mu svađa, ali da se pozva na njega, gledaš kao neke autoritet. Što se tiče ovih povijesnih karavana, naravno, na njih možemo gledati. Nažalost, više se govori o negativnim stvarima naše prošlosti. To prodaje medije nego o pozitivnim primjerima ljudi, čestitih, posvećenih općem dobro. Oni nam mogu biti nadahnuće u duhu, ali kontekst je sasvim drugačiji. Mi moramo stalno dnevno činiti napor razumijevanja svijeta u kojem živimo, jer svijet se potpuno se promijenio. Svijet stariji ljudi žive u potpuno drugačijem svijetu danas nego ono kad su bili djeca, koje mogu misliti da će se slikavati telefonom. Nezamislive stvari. Ali u tim novim uvjetima se treba nadahnjivati ovim duhovim pozitivnim primjerima prošlosti. Što se tiče HDZ-ovaca komunista, ne znam, nisam ih prebrojavao, nemamo ni najosnovnijih istraživanja po tom pitanju. Ali jasno je šta se dogodilo. Pazite, ljudi su gledali tadašnji funkcioneri, šta se dogodilo Čaušesku. I razumljivo mi je bilo da je puno ljudi iz straha od novih promjena, što će biti s njihovim investicijama, a i sad želje da ostanu na polugama vlasti, da je preko noći promijenilo adres i da su je našli na nacionalnoj opciji. Ali nije to toliki problem. Problem je veći problem što su preživjele mentalne strukture. Znači, nisu važni pojedinci, važan je duh stvari. Kad Miklinić piše o komunistima, ja ne mislim da je sad problem ako je ostao neki djed od 70-80 godina koji je bio u partiji koji još nije nešto. Problem je što su naslijeđene totalitarne strukture, način mišljenja, jer takav nije spreman na dijalog, takav nije navikao iznositi argumente, takav neće uzeti kvalitetan mladi kadar, bolje od sebe neće prepoznati mlađeg, nego će uzeti tog poslušnika pa na stranačkoj mladeži uglavnom izgledaju kako izgledaju kao klonovi zombi, bez duše, mirisa i okusa. Znači, kad se i priča o tim komunistima, o vladajućim strukturama, ja bih radije govorio o tim totalitarnim mentalitetu koji je preživio, koji se reproducuje. Ovako, ponovo se vraćam na isto, dugoročno kvalitetno rješenje za ovo društvo i političke procese koji su poticali izvrsnost, a ne korumpirali kao do sada, je stvaranje prave, autentične javnosti. A evo i ovo je jedan korak prema tome. Znači, treba razgovarati, raspravljati, participirati u javnom životu. Ko osjeća sklonost stranačkom angažmanu, neka se angažira, ko osjeća da je skloni javno izvan stranačkom nastupu, evo kao što sam i sam nek radi taj posao. Izravna demokracija je oblik koji se prakticira u staroj Grčkoj, ovo se mogao primijeniti tamo gdje je bio manji broj ljudi. Teško je sad u zajednicama od 4-5 milijuna ljudi provoditi tehnički
izgleda privlačno, ali tu su uvijek postoje mogućnosti manipulacije. Slažem se, to sam i htio spomenuti što se tiče ovog kritizerstva, tog mraka koji se pušta u nekim medijima kao da smo, evo, najcrniji smo narod na svijetu, najgore kod nas, nije ni trebalo stvarati državu, nismo sposobni voditi bolje da nam drugi komandira i slične stvari koje čujemo. Tu je vrlo jasna razdjelnica kod nekoga ko kritizira negativnosti jer želi bolje stanje, jer želi učvrstiti i ojačati, učiniti boljom ljepšom ovu zemlju, od onog kritizerstva koji kritizira da bi uništio. Tog negativističkog duha koji su istina prepuni naši mediji. A ušutkala ih je tiraža novina. Novine u Hrvatskoj dnevne su pale ispod 50.000 prodanih primjeraka, po meni i to pokazati. Evo ovdje je došao gospodin Rasputin, ja sam zapravo vjerojatno ste mislili gospodin Iliću na neposredne izbore. Što se tiče neposredne demokracije, kako bila moguća u Antičkoj Grčkoj, u nekim plemenima gdje se birao, gdje se birao Pavlac, gdje se nije nasljeđivalo, već je Aristotel, najuniverzalniji ustav svih vremena, je bio dosta rezerviran prema demokraciji, zato što je smatrao u demokraciji demagozi manipuliraju masom, već on to učio. I bez medije, bez posredovanja, znači neposredna manipulacija je to bila prisutna. Dio stvari je, ako smo pažnju slušali, predavač već je govorio, mislim, tu smo i na neki način treba pokrenuti, a dao je na neki način mogućnosti koje bi dotaknuto je to i kako će doći do rješavanja ovakvog stranačkog sustava i koje su alternative kako pozivati. Evo, izvolite, pitanje se. Evo, sami ste rekli, ne bi znam da je ovo Gastovac, kad mišli Evropu. Ja sad posljedam pitanje. Na referendumu znao sutra, ne mogu odvagati da ili ne za EU, jer još nisam čuo racionalne argumente iz različitih područja. Dobro, gdje bi Hrvatska bila kad ne bi išla Evropu? S kime bi bila? Bilo Kvardarno Triglava ili bi trebala ići? To je sad pitanje, meni se čini... Ili bi trebala biti negdje granica nekog drugog, tako da ne bude 20 km kad dođe gost na kupanje u Hrvatsku, u Sloveniji 20 km kilova. To treba sagledati. Ja recimo ne petljam se u ekonomiju jer ne znam, ali znam kvalitetne ekonomiste koji mogu napraviti studiju da sagledati stvarno s te strane. Geostrateg promatra to s druge perspektive, politolog iz treće. To su vrlo kompleksna pitanja. Ne znam, meni se čini da nas se priključuje u kompoziciji. Taj pojam Zapadnog Balkana s njim se danas službeno operi. Svi govore o individualnom pristupu, to je jako rečeno. Nema kompozicije. Nisam siguran. Ove informacije koje imam i spoznajem mi govore da, kažem, Hrvatska neće ući prije nego što bude donesena odluka konsenzusom da će se priključiti Jugoslaviji. Što kažem, ne mora biti loše. Ali ne treba vidjeti gdje je tu naš interes. Ako kažu da je naš interes ponovno se družiti Jugoslaviju, ako to dokažu većini naroda u Jugoslaviju. Ali ajmo artikulirati koji je naš interes, izmjeriti, postupati u skladu sa vlastitim interesom, a ne